Danas želim reći nešto o ožiljku carskog reza i specifično situaciji kada je mjesto reza toliko osjetljivo da ga ne možeš ili ne želiš dotaknuti. Nažalost, susrela sam se s puno žena kojima ožiljno tkivo nakon poroda predstavlja problem i u ovom videu ti želim dati jednu perspektivu koja će promijeniti i proširiti tvoje shvaćanje ožiljka od carskog reza i pomoći ti na tom putu da zacijeliš. Ista stvar zapravo vrijedi i za ožiljke na međici, da li je to od epiziotomije, da li je to od pucanja, ali danas želim objasniti što moraš znati o ožiljcima baš na primjeru ožiljka od carskog reza. Ja sam Jasmina i pomažem ženama da se emocionalno oporave nakon poroda i da se prilagode ulozi majke. I u ovom videu reći ću ti nešto više o dvije situacije, odnosno o tome što kad ožiljak ne možeš dotaknuti, ne želiš ga gledati i kako je to povezano s tim da taj ožiljak još uvijek boli ili još uvijek jako osjetljiv. Znači, bilo da je to od epiziotomije, ureza na međici, pucanja ili carskog reza, do čak 80% žena nakon poroda ima nekakve ožiljke u području zdjelice. To je strašno puno. I na sreću, ti ožiljci ne predstavljaju problem svima. Ali ima dosta žena kojima onda ti ožiljci reagiraju, da li na promjenu vremena, zatežu, bole, peku, ometaju spolni odnos i ništa od toga nije za zanemarivanje. I u tom slučaju, znači kada je ožiljak tako osjetljiv, tako reaktivan, s njim onda treba raditi. A kako? Drago mi je što se u posljednje vrijeme proširila ta svijest o tome da ožiljke treba masirati, da treba raditi na tim priraslicama, da treba nekako razraditi taj ožiljak. Da li ti sama ili uz pomoć nekog terapeuta koji radi s tijelom. Ali tu postoji jedan jako važan korak koji često treba doći prije no što uopće dotaknemo svoj bolan ili osjetljiv ožiljak. Za početak, želim napraviti jednu razliku. Znači, kad govorimo o ožiljku, je li nelagoda koju osjećaš vezano u svoj ožiljak tjelesna ili emocionalna? Jer jako često je oboje. Naša zdjelica je mjesto gdje pospremamo jako puno emocija. I kada govorimo o trbuhu, znači da li o trbuhu, da li o međici, to su toliko osjetljivi dijelovi tijela. To su onako naše slabine, kako ih zovemo, ranjivi dijelovi koje mi instinktivno želimo zaštititi, želimo sakriti. A u porodu su oni bili izloženi. Da li rezani, da li ozlijeđeni. I to ostavlja trag koji nije samo fizički. U videu 3 zablude o oporavku nakon poroda sam govorila o tome kako oporavak nije samo fizički, nego i emocionalni. I to se jako dobro može objasniti na primjeru ožiljaka. Kako su naše tijelo i emocije povezani? Ožiljci znaju biti fizički podsjetnik na iskustvo poroda, na to što se dogodilo. Ožiljak je vezan u sjećanje. Moja kćer je recimo dan kad smo se vratili s jednog izleta pala i baš je gadno razbila bradu. I često kad vidim taj ožiljak se sjetim dana kad je nastao i kako smo prije toga bili na izletu. Svjesno ili ne, tvoj ožiljak te vraća u situaciju koju je nastao. I to onda može biti jako, jako osjetljivo pitanje. I onda pogotovo ako nisi preboljela svoj porod. Ako si, na primjer, bila u strahu za život svoje bebe, taj je ožiljak podsjetnik na to. U mojem iskustvu, kada ožiljak reagira, da li je osjetljiv, zateže, peče, smeta, s njim treba raditi, da, dodirom, pokretom, ali i vidjeti što se događa s te emocionalne strane. I zato je važno otpustiti, ako još uvijek nosiš neko zamjeranje, da li je taj strah, tugu, krivnju, jer kada puno toga nosiš sa sobom, onda taj ožiljak teže zacijeljuje. To je mjesto koje traži tvoju posebnu pažnju. Što ako ti ne možeš dotaknuti taj ožiljak od carskog reza? Što ako si dobila savjet, i to je jako dobar savjet, da tretiraš, to jest da masiraš svoj ožiljak, a ti ne možeš zamisliti da ga dotakneš? Ili imaš onaj osjećaj svaki put kada to napraviš? Susrela sam se zapravo puno puta s klijenticama koje ne žele, ne mogu dotirivati to mjesto. I sada ne govorimo o rani koja još uvijek boli, nego o ožiljku koji je zarastao, a ti ga još uvijek ne voliš dirati, ne želiš ga gledati, iskrivaš ga. I tu mi je jako važno da shvatiš nešto.
to onda nije problem medicinske prirode, nego emocionalne prirode. I potrebno je svjedočiti, da tako kažem, tome što je još uvijek nerazriješeno da bi taj ožiljak zarastao. Zašto to mjesto još uvijek reagira? Postoje čak istraživanja koja su pokazala da fizička bol i emocionalna bol aktiviraju iste dijelove mozga. Znači, da li ja prolijem vrelu kavu po ruci ili se osjetim odbačeno od strane ljudi do kojih mi je stalo, ta bol će se registrirati u istom dijelu. Mozak to doživljava jako slično. I zašto to naglašavam? Zato što kada nešto ne možemo vidjeti, lakše to otpišemo kao da ne postoji. A emocionalna bol je stvarna i puno ćemo se puta, ma i češće i lakše pobrinuti za neku fizičku ozljedu, na primjer ranu, to jest ožiljak od carskog reza, no što ćemo se pobrinuti za emocionalnu ranu. A ja ti želim reći da je to ista stvar. Ponekad mi žene kažu da je taj ožiljak, da im je ružan, da se osjećaju kao da im je upropastio trbuh. I to se onda čini kao estetski problem. Ali nije. Zapravo je isto emocionalni problem. Što je u tom ožiljku, na tom ožiljku, čega ja mislim da bi se trebala sramiti? Što to ne mogu prihvatiti? Zašto ga želim sakriti? Zašto želim da ga nema? Još jedno važno pitanje. Ako mi negiramo, ignoriramo, odbacujemo jedan dio tijela, kako on može zacijeliti? Zamisli da biljku staviš u ormar i uskratiš joj vodu, svjetlo, kontakt. Što će se dogoditi s njom? Namjerno sam uzela za primjer biljku zato što mislim da je većini poznat onaj eksperiment kada su jednu biljku stavili u okruženje gdje su govorili lijepe riječi, a drugoj su govorili ružne riječi. I ako ti nije poznato, ono što se dogodilo je da su biljke u pozitivnom okruženju bile veće, bile su više, bile su zdravije, a one u negativnom okruženju su zaostajale i klonule. Ako se to događa s biljkama, što misliš, što se događa našem tijelu kada mu šaljemo poruku o mi je ružno? Bljak, ne prihvaćam te. Možeš i ti pokušati napraviti eksperiment i vidjeti koliko se možeš sprijateljiti sa svojim ožiljkom. Ako ne možeš istaknuti ništa pozitivno, za početak je dobro započeti s neutralnim stavom. Želim ti reći da, ako ti osjećaš, na primjer, odbojnost prema svojem ožiljku, znaj da je to emocija. A s emocijama se može raditi. I tu ti ja mogu pomoći. Pogledaj linkove u opisu ovog videa ako želiš zacijeliti svoju priču s poroda, ako želiš otpustiti neku neugodnu emociju koju vezuješ uz ožiljak od carskog reza. Zašto je važno da to napraviš? Zato što emocije nisu u tvojoj glavi, nego su u tvojem tijelu. Da te sad nešto jako preplaši, cijelo tvoje tijelo bi reagiralo. Ubrzalo bi ti se srce, proširile bi se zjenice, dižu se ramena, otme se onaj uzdak, onaj... I takve velike ili male reakcije se stalno događaju. Znači, ti valovi emocija nam stalno prolaze kroz tijelo. I ponekad ostaju s nama. Ostaju u tijelu. Nadam se da ti je ovaj video približio koliko je emocionalna komponenta ovdje važna. I u mojem iskustvu stvarno jako često, ako tu postoji neki problem, dakle ožiljak koji nakon dugo vremena je još uvijek osjetljiv, njime se treba baviti. Da li emocionalno, da li fizikalnom terapijom, a često oboje. Ruku pod ruku. Ako misliš da bi ovaj video nekom bio koristan, podijeli ga. Pogledaj linkove u opisu ovog videa ako trebaš moju podršku da zacijeliš nakon poroda. Vidimo se.